8. rujna 1995. počela je operacija Maestral u kojoj su združene hrvatske i bošnjačke snage oslobodile veliko područje zapadne Bosne. Akciju je poduprla međunarodna zajednica koja je htjela obuzdati bosanske Srbe, stoga je provedena u razdoblju kada su NATO-ve snage izvodile zračne napade na srpske položaje oko Sarajeva. Snage 5. i 7. korpusa armije BiH pokrenule su napad na širokoplaninsko područje Grmeća te osvajaju Donji Vakuf, Bosansku Krupu, Ključ i Bosanski Petrovac, a do kraja udara zauzele su gotovo cijelu planinu Ozre. Također 4. i 7. gardijska brigada, gardijske bojne, 1. hrvatski gardijski zdrug i pričuvne postrojbe hrvatske vojske, odnosno 1., 2. i 3. gardijska brigada Hrvatskog vijeća obrane i specijalne policije Herceg Bosne potpuno su realizirale smjeli plan, uspješno ostvarivši prodore na 2 operativna pravca, od Bosanskog Grahova prema Drvaru i od Glamoča prema Jajcu. Već prvoga dana napada srpske su linije razbijene, a zatim je osvojen strateški važan planinski vrh Veliki Vitorov, odakle se kontrolira široko područje od Kupreškog polja i Glamoča sve do Šipova, Jajca i Mrkonjić grada. Zauzimanjem planine Demirovac iznad Kupresa završena je prva faza napada. Potom združene hrvatske snage osvajaju Šipovo, brojna mjesta, planinske uzvisine i strateške položaje, a 13. rujna i Jajce, pa se u starom kraljevskom gradu napokon zavijorila hrvatska zastava. U trećoj fazi operacije težište napada prebačeno je s istočnoga na zapadni smjer, te se osvaja iznimno važan planinski prijevoj Oštrelj, kao i sam grad Drvar. Nakon tjedan dana borbi, do 17. rujna u akciji Maestral oslobođeno je područje široko 100 i duboko 25 km, a između hrvatskih snaga i Banja Luke ostao još samo Mrkonjić grad, koji je uskoro zauzet u operaciji Južni potez. Time je ne samo onemogućen plan protunapada srpskih snaga nakon poraza u akciji Oluja, nego razbije njihov drugi korpus iz Drvara, a preostale snage za obranu Banja Luke potisnute su skroz do rijeke Sane i okolnih prometa.